Ova situacija sa virusom vrlo interesantna. Funkcioniramo, a trošimo toliko manje resursa. A to je dovelo da se recimo priroda toliko očistila. To smo svi primijetili. Pa kao trener uvijek sam zagovarao metodu manje više. Konkretno to znači da ako neki efekt u treningu možeš postići sa manje kilometra, onda napravi tako. Drugo, da bi nešto napravio, nemoj odmah težiti savršenosti. Koncentriraj se na manje stvari i onda postepeno povećavaj. Nemoj trošiti uzaludno resurse. I treće, moraš osvijestiti pokret. Naprimjer, ako želiš napraviti zavese, koncentriraj se koji mišići u tome sudjeluju i koje mišiće ne trebaš angažirati za neki pokret. Na ovaj način možda više nećeš ni trebati trenera da visi svaki put s tobom na treningu i što je najbolje, znatno ćeš povećati samopouzdanje.